Na općoj audijenciji, Sveti Otac nastavio je svoje kateheze o Svetom Josipu. Papa je govorio o parovima i ljubavi. Istaknuo je kako nam Evanđelje otkriva vrline Svetog Josipa od kojih se najviše ističu pravednost i poslušnost. Naime, svetac je poštovao izraelski zakon i na miran način prihvatio Mariju kao svoju zaručnicu, iako se time javno izvrgnuo sramoti. Tome nam svjedoče i reci iz Evanđelja po Mateju. A Josip, muž njezin pravedan, ne htjede je izvrgnuti sramoti, nego naumi da je potajice napusti. Zato što su zaručnici, kad je zaručnica bila nevjerna ili ostala trudna, morali su je prijaviti. I žene se u to doba zbog toga kamenovalo. Ali Josip je bio pravedan. On kaže, ne, neću to učiniti. Šutjet ću o tome. Današnji čovjek se često usred nekih životnih okolnosti uplaši i krene krivim putem. Na tom putu je teško odabrati pravi put i učiniti ispravne stvari. S vremenom se zatvara u sebe i gaji osjećaje neshvaćenosti i ljutnje. Međutim, Papa Franjo nas potiče da se ugledamo na ponašanje Svetog Josipa, koji je u teškim trenucima ipak izabrao put pravednika i djevici Mariji pružio povjerenje, zaštitu i istinsku ljubav. Jer ljubav je žrtva i preuzimanje odgovornosti za drugoga. Rizik koji je preuzeo na sebe Josip daje nam ovu lekciju. Uzeti život kakav jest. Stoji li iza toga Božji zahvat? Ja ga prihvaćam. I Josip čini ono što mu je anđeo Gospodnji naredio, poručio je Papa. Potrebno je da se svatko preispita ponaosob prihvaća li poteškoće iz Božjih ruku. S druge strane, kao primjer pobožne ljubavi prema drugome, Papa je putem ove kateheze javno pozvao da se povodom današnjeg obilježavanja Svjetskog dana protiv AIDS-a prisjetimo oboljelih. Naglasio je kako sutra putuje na Cipar i Grčku s ciljem, pa istaknuo. Imat ću priliku približiti se ranjenom čovjeku u tijelu mnogih migranata koji su u potrazi za nadom. Blagdan Svetog Andrije proslavljen je u istoimenoj župi na Sućidru u Splitu. Brojni vjernici okupili su se na euharistijskom slavlju patrona svoje župe, ali i na tradicionalnom agapeu. A evo, to je svetac zaštitnik naše župe, znači nam puno u smislu nekog našeg jedinstva. Mi smo relativno nova župa, crkva nam nije toliko stara, tako da sigurno da nam naš svetac zaštitnik znači puno. Jel? Bilo je možda bolje da je liti kad je malo toplije, to sve skupa da možemo bolje i proslaviti, ali snađemo se i ovako. Svećano euharistijsko slavlje preslavio je fra Domagoj Runje, bibličar i profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu. On je protumačio lik Svetog Andrije, koji se može pamtiti kao prvi apostol koji je prepoznao Krista kao Mesiju. Imamo u evanđeljima čak dvije verzije njegova poziva. Prema onoj iz evanđelja po Ivanu, on je bio prvi učenik koji je bio kod Isusa, vidio gdje on živi. On je bio prvi učenik koji je prepoznao da je Isus Krist, Mesija, pomazanik, da je on onaj koji ima doći. U drugom evanđeoskom izvještaju nalazimo kako je Andrija pozvan zajedno sa svojim bratom Šimunom Petrom te drugom braćom Ivanom i Jakovom. Propovjednik je primijetio kako je taj izvještaj jednako važan za shvaćanje svakog poziva i poslanja. To su bila prva četiri Isusova učenika i njihov poziv posebno je opisan s velikim razlogom. Jer nam opis poziva četvorice učenika zapravo predstavlja temeljne postavke svakoga kršćanskoga poziva. Ne samo 12 apostola, nego svih Isusovih učenika. Svi se trebamo prepoznati u ovom pozivu. Fra Domagoj Runje pojasnjuje kako je u Svetom pismu Bog uvijek poziva jednog po jednog, no ovoga puta bilo je drugačije. Isusovo pozivanje četvorice učenika istovremeno ukazuje nam kako se svaki autentični Kristov poziv očituje u zajedništvu, pa neka nam stoga Sveti Andrija bude primjer i zagovor svakog zajedništva. Knjiga Kardinal Franjo Šeper, uloga i značenje u promjenama u katoličkoj crkvi i društvu, povjesničara Josipa Kajinića, predstavljena je u Velikoj dvorani Školske knjige u Zagrebu. Obnašajući važne dužnosti unutar crkve, od kojih je svakako najbitnija bila ona prefekta Kongregacije za nauk vjere, kardinal Šeper ostavio je veliki trag u promjenama unutar katoličke crkve.
kako na prostorima Hrvatske i nekadašnje Jugoslavije, tako i u cijelom svijetu. U knjizi su izneseni brojni detalji iz Šeperova života, neki poznati, ali i brojni novi i tek otkriveni. Pomoću brojne arhivske građe iz Hrvatske te iz inozemstva, prvenstveno iz Vatikana i Italije, dostupne literature te službenih glasila i tiska, pružen je jedan novi pogled na njegovu ulogu i značenje za crkvu i društvo. Iznesene su i neke nove teze o njegovoj ulozi u brojnim crkvenim, ali i društvenim pitanjima poput primjerice pitanja u odnosu na prostornu organizaciju crkve, pitanje potpisivanja protokola između Svete Stolice i Jugoslavije. Knjiga u svom središnjem dijelu prikazuje Šeperovo djelovanje u to vrijeme vrlo značajnih događaja i promjena u katoličkoj crkvi. Bilo je to vrijeme kad se crkva prema idejama pape Ivana 23. otvorila prema suvremenom svijetu te je s tim ciljem inicirao pokretanje drugog Vatikanskog koncila. Predstavljač knjige profesor Ive Livljanić, prvi hrvatski veleposlanik pri Svetoj Stolici, osvrnuo se između ostalog i na poglavlje protokoli. Valja priznati da su kroz čitavo razdoblje komunističke vladavine odnosi Svete Stolice s Jugoslavijom bili označeni stalnom napetošću i optužbama kako se crkva upliće u unutrašnje stvari države, ali i stalnim nastojanjem Vatikana da zaštiti katolike i katoličke ustanove, istaknuje profesor Livljanić. U sklopu projekta Večeri obljetnica u dvorani Jure Petričevića u Zagrebu održano je predavanje profesora Željka Holjevca pod nazivom Stjepan Radić u hrvatskoj povijesti i kulturi. Ovo predavanje u Matici Hrvatskoj organizirao je odjel za povijest i odjel za hrvatsko glagoljaštvo. Oba odjela ovdje pri Matici Hrvatskoj, imajući na umu da se ove godine obilježava 150 godina rođenja Stjepana Radića. U njegovo doba govorilo se da je to vođa i učitelj hrvatskog naroda. Danas je to jedna od važnijih ličnosti u ukupnoj hrvatskoj povijesti koje se valja prisjećati, o koje valja razgovarati i iz čijega života i djela valja učiti. Mnogi za Radića kažu da je izvrsno osjećao bilo svoga naroda, bio je učitelj i vođa, te širokih pogleda i uvijek ispred svoga vremena. Stjepan Radić je zapravo odgovoran što sam ja se uključio u borbu za hrvatsku samostalnost prije 50 godina u Australiji. Ja sam u Australiji otkrio kroz neke knjige koje su došle do mene njegovo značenje, njegovu ulogu i njegovu veličinu. Jer pobjegao sam iz bivše Jugoslavije 1968. godine i naravno da se tada u školi, u medijima i inače u svakodnevnom životu o Radiću nije moglo ništa čuti. Unatoč tome, Stjepan Radić je 1921. godine prema jednom londonskom časopisu bio proglašen osobom godine u Europi. Svoj je narod volio iznad svega, zbog čega je opominjao ovim riječima: ako se sami za nju ne izborimo, nitko nam neće dati slobodu. On je bio naprosto zaljubljen u Hrvatsku i hrvatski narod, a više od svega on je želio prosvjetliti, educirati prosječnog hrvatskog čovjeka koji je tada živio na selu. 95% hrvatskog naroda u to vrijeme su bili seljaci koji nisu imali pristup ni radio postajama, ni radio aparatima, ni novinama. I zato je on hodao i pješice i u seljačkim kolima po Hrvatskoj i budio tog hrvatskog čovjeka, govorio mu da se mora probuditi, da mora se educirati i da mora uzeti sudbinu u svoje ruke. Danas je nama posve normalno da sve punoljetne osobe, starije od 18 godina, bez obzira na spol ili neke druge razlike, imaju pravo glasa. U to vrijeme pravo glasa su imali samo muškarci, i to ne svi, nego oni koji su posjedovali imovinu određene vrijednosti, plaćali određenu stopu poreza. Kako su seljaci tradicionalno bili siromašni, bili su time lišeni biračkoga prava.
I kad je Stjepan Radić krenuo sa svojom strankom, nije mogao dobiti mnogo glasova za Hrvatski sabor, niti mnogo mandata, iz jednostavnog razloga što se oslanjao na biračku bazu koja nije imala pravo glasa. I tek u novoj državi koja nastaje raspadom Austro-Ugarske u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, odnosno prvoj Jugoslaviji, kada je primijenjeno opće pravo glasa za muškarce, još uvijek ne i za žene, ali ipak za sve odrasle punoljetne muškarce, bez obzira na imovinu i stupanj naobrazbe, odjednom je Radićeva seljačka stranka postala vodeća politička stranka u Banskoj Hrvatskoj, gdje je odjednom dobila 50 mandata na izborima za ustavotvornu skupštinu i jedna od jačih stranaka u tadašnjoj državi, boreći se za socijalnu pravdu, ali boreći se i za nacionalnu pravdu hrvatskog naroda koji tada nije imao svoju državu i koji je bio izložen različitim političkim, gospodarskim i drugim utjecajima jačih subjekata. Radićeve misli o narodnoj bijedi, rodoljublju, slozi, vjeri, slobodi, kao i o važnosti jezika, te narodnoj svijesti i pravdi, i danas su poticajne kao poruke i pouke iz prošlosti. Na nama je da iz riznice naše bogate povijesti, ugledajući se na primjere velikana, izvučemo vrijedne pouke koje će nas voditi i danas.